Pa eto, lijep pozdrav svima. Moje ime je Mirjana Jugović, ja sam voditeljica županijskog tima za sprečavanje i borbu protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji Požeško-slavonske županije. Naš županijski tim je povodom obilježavanja današnjeg dana, nacionalnog dana borbe protiv nasilja nad ženama, koji se obilježava eto 22. rujna u spomen na tragično ubijene žene na Općinskom sudu u Zagrebu 1992. godine. Obilježava ovaj dan na lokalnoj razini na način da ćemo dijeljenjem prigodnih letaka, informiranjem građana, zapravo upoznati ih sa sustavom pomoći i zaštite žrtava nasilja u obitelji. Znači, cilj ovog dana je zapravo senzibilizacija javnosti, informiranje javnosti o sustavu zaštite i podrške ženama žrtvama nasilja u obitelji i slanje poruke da se nasilje ne smije tolerirati ni ignorirati. Nasilje u obitelji nije privatni problem, nije problem obitelji, to je društveni problem i mi kao društvo na njega moramo reagirati. Suočavanje s nasiljem je problem svih nas, znači društveni problem, način na koji se postavljamo prema nasilju formira zapravo sustav vrijednosti u kojem živimo i zapravo moramo se zapitati želimo li živjeti u društvu u kojem postoji nasilje, da li želimo da naša djeca žive u društvu u kojem postoji nasilje, osobito nasilje prema slabijima, prema onima koji su na neki način neravnopravni u smislu da su starije osobe, starije životne dobi, osobe s invaliditetom, žene ili djeca. Mislim da smo spremni zapravo postati društvo koje će se založiti da nećemo šutjeti kada vidimo ili čujemo da se negdje nasilje događa, umjesto da se na kraju zgražamo nad tragičnim posljedicama nasilja. Smatram da svi zajedno se zalažemo da ispravan put da nasilje zapravo preveniramo i da reagiramo. Na sreću, mi unazad 2,5 godine imamo konačno sklonište za žrtve nasilja u našoj Požeško-slavonskoj županiji, financirano projektno, ali nastavak financiranja skloništa naravno da nastavlja Požeško-slavonska županija i podržava svakodnevno rad. Tako da, eto, zadovoljni smo što ga konačno imamo i što je zapravo cijeli sustav budućih mjera Vlade Republike Hrvatske usmjeren da ojača sustav zaštite i pomoći podrške ženama žrtvama nasilja. Evo, nedavno je premijer najavio niz mjera koje će ojačati pravosuđe, odnosno naložiti pravosuđu izmjenama zakona o kaznenom postupku, kaznenog zakona, obiteljskog zakona, zakona o zaštiti od nasilja u obitelji, uvođenje novih mjera koje će dodatno strože penalizirati počinitelje nasilja. Jer znate, događa nam se situacija da su često počinitelji nasilja recidivisti, znači ponavljači koje dosadašnje izrečene mjere nisu odvratile od nasilničkog ponašanja, odnosno na neki način djelovale su odvraćajuće na žrtve, da žrtve ponovno ne prijavljuju nasilje. To nam se ne smije dogoditi. Zato upravo evo nove mjere kazneno-pravne politike idu u smjeru da se uvodi posebno kazneno djelo teškog ubojstva ženske osobe za koje će biti zapriječena najmanja kazna zatvora od 10 godina pa do dugotrajnog zatvora. Strože se penalizira kazneno djelo silovanja. Za mjere kršenja zaštitnih mjera bit će obveza izricanja kazne zatvora, tako da su to zaista i snažna poruka naše vlade i veliki korak ka unapređenju sustava zaštite i pomoći žrtvama nasilja. Evo sad nakon ovakvog uvoda, teško je bilo šta novo reći, tek da nam je drago da se u gradu Požegi i Požeško-slavonskoj županiji danas obilježava ovaj dan. Drago nam je stoga što Požeško-slavonska županija prepoznaje problem nasilja. Nasilje nema opravdanje po bilo kojoj osnovi. Nasilje u obitelji i nasilje prema ženama kojeg se danas spominjemo je osobito osjetljiv društveni problem kao što je malo prije i rečeno. U tom smislu Požeško-slavonska županija podržava ovu akciju kao i sve što čine ovi dobri ljudi koji žrtvama nasilja pomažu. Dobar dan, Radoslav Ljevaković, dolazim ispred OCD Delfin da podržimo županijski tim i želim samo reći da je u Republici Hrvatskoj u 20 godina od kad mi radimo sa ženama žrtvama nasilja ubijeno preko 400 žena od partnera sadašnjeg ili bivšeg. A Republika Hrvatska je po zadnjim statistikama treća zemlja u Europi po ubijenim ženama. Znači, premalo stanovništva za toliki broj ubijenih. 2022. je ubijeno 13 žena, a u ovoj godini, znači do sad, do 1.9. 6. Mislim da je to za ovako malu zemlju preveliki broj žrtava. I nadamo se da će
međuresorni treninzi koje radimo sa policijom i sa različitim udrugama da će što više doprinijeti da se stane na kraj nasilju. Čuli smo da će se nešto mijenjati u vezi zakona, da će se postrožiti, dakle prevencija i da zakon bude što stroži, to su nekakve mjere da te brojke budu što manje. O tom da uvođenje femicida će biti kao posebno kazneno djelo i nadamo se da će to zaživjeti, jer ajmo biti realni, u sadašnje vrijeme imate za ostavljanje pasa se dobija do 1 godina zatvora, znači to je već uvedeno u kaznenom zakonu, a za femicid tek u nastajanju. I nadamo se da će to zaživjeti, da će to biti to, jedna od tih sitnica koje će doprinijeti da bude što manje nasilja. A kakva je recimo procedura? Znači imamo osobu koja trpi nasilje, može li se obratiti vama i što vi tu možete konkretno učiniti? Znači, postoji taj NPC, Nacionalni pozivni centar, i oni onda upućuju na, pošto mi smo dio mreže u Hrvatskoj, to je 11 organizacija na 17 županija, OCD Delfin recimo pokriva Bjelovarsku i Požeško-slavonsku županiju. Znači svako upućivanje policija, centar za socijalni rad mogu se nama obratiti i onda mi idemo s tim da ih upućujemo u njihova, mislim, prava. Imamo pravno savjetovanje, psihološko savjetovanje, to su nam vanjski suradnici i mi idemo kao pratnja emocionalna i podrška na pratnje na sudove. A na ženama ovisi da odluče da li hoće ili neće da idu do kraja ili ne. Mi ne možemo na njih utjecati da kažemo, e, vi ste žrtva nasilja, morate sad to prijaviti. Dugi niz godina radite, ali nekako vam se posao ne smanjuje. Ne, sve više, nažalost, ali možda je bilo i prije, samo što je sad javno dostupno ženama i na mrežama različiti brojevi gdje se mogu javiti. Nekad to žene nisu znale. Znači, žene uglavnom žrtve nasilja su bile ovisne i emocionalno i financijski o nasilnicima. Ja sad na mrežama se vide različiti brojevi, različite udruge dostupno i reklamiranje na televizijima, na radijima, pa mislimo da zato možda ima više prijava da se žene javljaju. Imaju izlaza, evo, na sreću imamo i Sigurnu kuću. E, da, Sigurna kuća s kojom mi surađujemo i nadamo se i dalje suradnji. Zovem se Iva Grgić, ja sam voditeljica udruge Humanum. Evo, danas obilježavamo naš nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Mi smo ovdje kao predstavnici naše neformalne inicijative Podržane, snažne i informirane, kojim se zapravo udruge u nekako neformalnoj organizaciji bave problemom borbe protiv nasilja nad ženama. Nekakav naš primarni cilj je zapravo informirati ljude, osnažiti žene, boriti se protiv pojave samog nasilja, tako da smo držali i radionice u školama s nekakvim ciljem razbijanja stereotipa koji su zapravo u podlozi nekako pojavljivanja nasilja, da pokažemo mladima, da ih osvijestimo zapravo koja je nekakva njihova ponašanja jesu nasilna, a oni zapravo možda ni ne shvaćaju, nego to smatraju nekakvim znakom ljubavi. Prvi nekakav taj stereotip je da je nekako ljubomora znak ljubavi, kad je neko obsesivan, kad neko stalno traži gdje se osoba nalazi, s kim se nalazi, kontrolira se nekakve akcije, oni to nekako smatraju da je to znak da osoba voli, a to je zapravo znak nekakve želje za moći nad drugom osobom, želje za kontrolom i zapravo nesigurnosti koja proizlazi iz osobe. I evo, nekako ovdje smo se zapravo našli kako bismo i promovirali nekakve stvari koje mi radimo, koje druge osobe rade, da promoviramo i Sigurnu kuću, obiteljski centar i policija je evo ovdje s nama, a mi smo ovdje da zapravo podignemo svijest građana o tome i da podijelimo naš nekakav priručnik koji je napravljen u sklopu projekta Podržane, snažne i informirane, gdje se zapravo nalaze znakovi nasilja, koje vrste nasilja postoje i statistički podaci za našu Požeško-slavonsku županiju. Zapravo nekako stalno čujemo o nasilju, s druge strane imamo dojam da se stalno nekako ponavlja o tome, već nam svima nekako ide na živce, a zapravo se ništa konkretno ne događa. Broj nasilja se zapravo tijekom COVID-a nekako i povećao zbog nemogućnosti izlaska van, zbog zapravo i financijskih situacija gdje osobe dobivaju otkaze, pa i već to financijsko i ekonomsko zlostavljanje nad ženama, kontroliranje putem financija, zapravo je stvar u tome da se ništa konkretno nije promijenilo, broj nasilja i broj žrtava se povećao i nažalost broj žrtava koje su zapravo umrle se nekako povećava kako prolaze godine. Dakle, još uvijek se treba na tome raditi, još uvijek se treba podići svijest, još uvijek trebamo nekako osvijestiti da je nasilje nije privatna stvar, nego je odgovornost svih nas. Dakle, odgovornost je cijelog društva da mi osuđujemo nasilje, da
zaštitimo žrtve i da ih nekako ne osuđujemo. Žrtve koje su s nama zapravo bile pričale, jedan od većih problema je bilo nepovjerenje u institucije, ali i osuda okoline. Uvijek kad je riječ o ženama, žrtvama nasilja, se nekako postavi pitanje, a što je ona napravila da ga izazove? Dakle, ništa nije napravila, ili se postavi nekakva teorija da je to nekako impulzivno ponašanje pod utjecajem alkohola, da zapravo muškarac ne može kontrolirati, no to nikada nije impulzivno. Zašto niti jedan nasilnik žrtvu nije udarao usred grada, usred trgovine, nešto, nego zašto je to uvijek negdje skriveno, privatno i slično? Zato što zna koje su posljedice ako to napravi vani javno i koje su posljedice ako to radi privatno. Dakle, to je zapravo nekako kalkuliran čin, nije ništa što je se dogodi eto u trenutku. Idemo mi malo onda prelistati vašu publikaciju Podržane, snažne, informirane, budućnost bez nasilja. Jedna publikacija, jedan priručnik koji itekako onako osvještava oblici nasilja. Evo, to je bitno, upravo ovo što ste rekli, naši mladi ponekad i ne prepoznaju nasilje, zato je bitno krenuti od škola, da dok smo još mladi, dok je ona faza simpatija, prvih ljubavi, da zapravo osvijestimo da li je ta naša simpatija nekakav manipulator, nasilnik, ili je to onako jedna prava iskrena ljubav, i onda nećemo možda ulaziti u nekakve dublje odnose, bračne veze, pa još kad dođu i djeca, i biti s osobom koja zapravo je nasilnik, jel tako? A tako je, zato što pogotovo kad je riječ o vezama, niti jedan nasilnik neće pokazati svoje pravo lice na početku. Vrlo su često to osobe koje su jako šarmantne, jako drage, a onda kasnije korak po korak zapravo pokazuju svoje pravo lice. Međutim, to manipuliranje žrtvom se zapravo događa jako, jako postupno. Kreće se od toga da se odvaja od obitelji, od prijatelja, prekidaju se ti nekakvi odnosi, zatim možda se preseli u nekakav drugi grad, zatim osoba postane ekonomski ovisna o tome, tu dođu djeca, pa gdje ćemo bez djece ako nemamo ni obitelji, ni posla, ni ekonomske situacije, pa je jako bitno da mi u tim prvim trenucima zapravo prepoznamo kakva je osoba i je li tu riječ o nasilju, je li tu riječ o nekom manipulatoru, ili kao što ste rekli, je zapravo riječ o pravoj ljubavi. U ovoj publikaciji su podaci i za našu Požeško-slavonsku županiju. Ja ću pročitati, dakle, od 1.1.2021. do 31.12.2021. godine ukupno su zaprimljene 94 obavijesti o nasilju. To nisu brojke na koje možemo onako samo odmahnuti rukom. Tako je, pogotovo ako uzmemo u obzir da su ovo podaci 2021. godine, taj broj prijava i obavijesti se povećao, što u neku ruku je zapravo i dobra vijest, s obzirom da se nasilje vrlo često ne prijavljuje. Čak se smatra da od 5 osoba koje dožive nasilje, zapravo samo jedna prijavi nasilje. Također u ove brojke vrlo često ulaze i žene, ali i djeca. Dakle, ovdje nije samo riječ o nasilju nad ženama, nego je riječ zapravo o nekakvom obiteljskom nasilju, što je zapravo još kompleksniji problem koji mi ovdje imamo. Dakle, edukacija praktički od naše školske dobi, nakon toga što više pričati o tome, nema tabu tema doslovno, i jednostavno nasilje je nedopustivo, to je ono jasna definicija, a s druge strane, ako osoba doživi nasilje, evo, mora znati da ima izlaz iz te situacije, da postoje i udruge, da postoji sigurna kuća, da postoji psihološka pomoć i pravna pomoć, i da jednostavno izlaza ima. Tako je, možda se čini da je to jako dug put, nekad naša administracija i birokracija nekako otežavaju taj put i prijavljivanja i obavijesti i svega, no trebamo razumjeti da nasilno ponašanje proizlazi iz potrebe za moći i za kontrolom. U čestim slučajevima kako to nasilje na kraju završava je zapravo smrtnim slučajem, jer kako će nasilnik imati najveću moć i najveću kontrolu nad osobom, zapravo tako da ubije. Zato nije nimalo bezazleno, nije nimalo nešto što se treba zanemariti, i odgovornost svih nas je zapravo da nekako, iako vidimo, ne prešutimo i da podržimo osobe i da apsolutno osuđujemo u svakom slučaju nasilnika, a da nikako ne krijemo žrtvu. Što god da osoba napravi, kako god da se oblači, ponaša, nitko ne zaslužuje pod navodnicima biti žrtva nasilja. Dakle, apsolutno je nedopustivo, treba postojati nulta tolerancija i svi trebamo nekako razviti svijest o tome, jer
i meni se nekad dogodi da ono pomislim, a možda se ono derala, a možda je bila ovako, pa moramo te nekakve stereotipe da je žrtva nekako potaknula nasilje zapravo osvijestiti da ih imamo i onda se boriti svi skupa protiv njih. Kako vaša borba ide dalje, bit će još, pretpostavljam, radionica predavanja? Nadamo se da ćemo uspjeti i nekakve druge projekte. Ovdje imamo jako veliku podršku i lokalne i regionalne samouprave i samo Zavoda za socijalni rad obiteljskog centra i policije. Stvarno ono, svi nekako pokušavamo surađivati skupa na tome. Mi ćemo i dalje provoditi radionice prevencije, obilježavati bitne datume i truditi se svi skupa nekako da pripomogne rješavanju tog problema. Put će biti dug, ne očekujem mi da ćemo mi sad i možda tijekom cijelog našeg djelovanja nešto uspjeti u potpunosti iskorijeniti jer tu su kompleksni problemi i kulture i odgoja i svega, no nadamo se da ćemo bar nekako doprinijeti zaštiti žrtava nasilja ako ništa drugo. Jedan spašeni život je jedan spašeni život. Tako je. Jedan spašeni život, jedna mladenačka veza koja je možda i završila zbog toga što je netko u vezi prepoznao da se ponaša druga osoba nasilnički, ili čak ako osoba koja se krenula ponašati nasilnički prepozna u sebi ta nekakva svoja ponašanja i promjeni ih, to je apsolutno velika stvar i puno više od bilo čega što mi očekujemo da možemo napraviti. Hvala puno. Evo i za kraj imat ćemo jednu situaciju. Osoba doživi nasilje. Kakva je sad procedura? Što treba napraviti? Svaku prijavu nasilja ili sumnje u nasilje prijavljuje se policijskoj postaji. Bilo kojoj policijskoj postaji, zavisi gdje se nasilje dogodilo, osoba može osobno pristupiti i obratiti se policijskim službenicima jer su zapravo oni prvi koji izlaze na teren i utvrđuju da li postoje elementi nasilja. Znači, to je prvi korak, policija. Policija zatim, ukoliko utvrdi da postoje elementi nasilja, izlazi na teren, razgovara sa počiniteljem i žrtvom, utvrđuje okolnosti samoga događaja. Naravno, taj razgovor se vodi odvojeno, žrtvi se jamči, znači sigurnost pri tome i da slobodno može iskazati što se zapravo dogodilo. Ako se utvrde elementi nasilja, policija o tome žurno dostavlja izvješće Hrvatskom zavodu za socijalni rad, nekadašnjem centru za socijalnu skrb, koji onda nadalje poduzima radnje iz svoje nadležnosti. Znači, isto tako uspostavlja kontakt sa žrtvom nasilja, obavlja razgovor, provjerava obiteljske okolnosti, izrađuje plan sigurnosti koji je vrlo važno napraviti sa žrtvom nasilja. To je jedan dokument putem kojeg se žrtva upoznaje koje sve ona mjere može poduzeti da se zaštiti od nasilja ako nasilnik ili ne bude zadržan ili ako bude zadržan ili ako žrtva treba smještaj u sklonište.